Evo, hvala lijepo. Nakon 5,5 godina htio bih iskoristiti priliku i zahvaliti Hrvatskoj televiziji na ukazanoj prilici, vama urednicima koji ste sjajno moderirali ovu i ove ostale nogometne emisije, izvrsnim sugovornicima, mojim prijateljima sa izvrsnim observacijama, svima onima koji su revno radili da bi ova emisija ovako lijepo izgledala. Jednako tako hvala i gledateljima koji su prihvatili moje analize, nekima su se sviđale, neki malo manje. Međutim, svatko ima pravo na svoje razmišljenje i potpuno je to razumljivo. Eto, svima svako dobro, sve najbolje, puno ugodnih, mirnih, toplih trenutaka, blagoslovljen Božić, svako dobro i svima puno uspjeha u nove godine.